U Strategiji razvoja poduzetništva Republike Hrvatske od 2013. do 2020. zaključeno je da je potrebno osigurati dodatnu potporu poduzetničkim potpornim institucijama te potpuno ujednačiti dostupnost i kvalitete usluga poduzetnicima u svim županijama. Sukladno s potrebama, HAMAG BICRO je pokrenuo projekt BOND, što u prijevodu sa engleskog znači Business Organizations Network Development, razvoj mreže poduzetničkih potpornih institucija. Radi se o pilot projektu koji je započeo 1. srpnja 2017. i traje do 30. rujna 2019. godine. Dakle, ta mreža bi trebala biti jedna platforma razmjene znanja i iskustava i nas kao HAMAG BICRO, kao nekakve krovne poduzetničke potporne institucije osnovane za cijelo područje Republike Hrvatske i svih onih manjih institucija koje postoje u svakoj županiji, u svakom glavnom gradu te županije. Posebnost ove mreže je u činjenici da je Hrvatska prva zemlja Europske unije koja je umrežila poduzetničke potporne institucije svih tipova, razvojne agencije, inkubatore, akceleratore, poduzetničke centre, tehnološke i znanstvene parkove. Zašto smo krenuli sa Bondom? Da umrežimo potporne poduzetničke institucije, da oni imaju jedan zajednički nivo znanja, stručnosti i kompetencije, a to sve radimo samo zbog konačnici isključivo naših poduzetnika na terenu. 5 pilot usluga koje će članice mreže nuditi poduzetnicima obuhvaćaju standardizaciju usluge savjetovanja poduzetnika početnika, decentralizaciju usluga HAMAG BICRO-a kroz poduzetničke potporne institucije, razvoj sustava mreže mentora za poduzetnike, dijagnostički alat za procjenu inovativnosti poduzetnika te priručnik o društvenom poduzetništvu za poduzetničke potporne institucije. Standardizacija omogućava da poduzetnik iz bilo kojeg kraja Hrvatske dobije jednaku kvalitetu usluge savjetovanja u pripadajućoj poduzetničkoj potpornoj instituciji. Dakle, i frizer iz Vinkovaca i liječnica iz Šibenika dobit će istu kvalitetu usluge savjetovanja pri pokretanju svog poslovanja. U Osječko-baranjskoj županiji unazad godinu dana povećao se broj poduzetnika početnika. Paralelno s tim smo i završili prvu edukaciju pružanja standardiziranih usluga poduzetnika početnika kroz projekt BOND, te se pokazalo kao vrlo pozitivno budući da smo na taj način povećali svoje kompetencije i znanja te puno kvalitetnije pružili usluge poduzetnicima. Kod nas u Zicer dolazi šarolika struktura poduzetnika u raznim fazama svog iskustva i očekivanja. Startup Akademija koju smo pokrenuli prije nekoliko godina pruža jednu cjelovitu edukaciju. Nju nudimo u suradnji sa HAMAG-om. Da bi se ova pilot usluga uspješno provela, razvijen je priručnik koji pruža unificirane smjernice poduzetničkim potpornim institucijama prilikom savjetovanja poduzetnika iz 4 vitalna područja svakog poslovanja: upravljanje tvrtkom, marketinga, prodaje i vođenje financija. Znamo da u Republici Hrvatskoj sam grad Zagreb drži negdje oko 54% bruto društvenog proizvoda i sve se danas nalazi u Zagrebu. Ovim pilot projektom BOND HAMAG BICRO želi napraviti decentralizaciju. Primjerice imali smo slučaj gdje su ljudi iz Dubrovnika zbog 50.000 eura jednog zajma morali putovati iz Dubrovnika u Zagreb. Zašto to ne bismo riješili u njegovom gradu? Prvi korak poduzet je otvaranjem 2 ispostava HAMAG BICRO-a na području Slavonije u poduzetničkom inkubatoru i akceleratoru Antunovac i na području sjeverne Hrvatske u javnoj ustanovi za razvoj Međimurske županije. Tako da naši poduzetnici i PPI-evi imaju mogućnost jednakog informiranja i da HAMAG BICRO kroz svoju produženu ruku na terenu bude u direktnom kontaktu i sa poduzetnicima i sa ljudima koji rade u potpornim poduzetničkim institucijama. Osnovna korist za poduzetnike je što će se moći obratiti poduzetničkoj potpornoj instituciji na svojem području i očekivati kvalitetnu uslugu. Zbog toga jer će taj PPI imati praktički na raspolaganje resurse cijele mreže. Izvrstan projekt koji je već sada polučio, iako je pilot projekt polučio iznimne rezultate. Za našu instituciju su to najvažnije umrežavanje. Recimo na edukacijama u Svetom Martinu 5 dana zajedno sa 50 ostalih poduzetničkih potpornih institucija iz Hrvatske. U ovom periodu od edukacija u Svetom Martinu do danas sam već bio fizički, dakle u 2
poduzetničke potporne institucije, čak imamo zajedničke planove i projekte koje već pripremamo. Tako da je to umrežavanje neprocjenjivo jednostavno. Inicijativa HAMAG BICRA kroz projekt Mreža Bond je doprinijela jednoj vrlo vrijednoj razmjeni iskustava između poduzetničkih potpornih institucija. U sklopu projekta razvijena je i komunikacijsko-edukacijska platforma. Na platformi su dostupni edukacijski sadržaji, prezentacije, videosnimke, testovi i ostali nastavni materijali razvijeni kroz projekt Bond. Nudi jednu širinu, odnosno jedno mjesto gdje, na neki način virtualno mjesto gdje ćemo moći svi koristiti prednosti tih prezentacija i edukacija koje su sve sadržane na jednom mjestu. Razrađen je vrlo kvalitetan plan edukacija koji pokriva u biti sva znanja koja su potrebna osobi koja radi u poduzetničkoj potpornoj instituciji, od soft skills, znači nekih mekih vještina, pa do nekih stručnih znanja koja su potrebna u radu s poduzetnicima. Edukacije koje su bile u Svetom Martinu zastupljene za nas mentore, koje ćemo mi dalje prenositi u našim institucijama, su isto tako bile vrlo bitne, jer bez edukacije kontinuirane ne možete napredovati. I ako se vi ne jačate unutar potpornih institucija, ne možete jačati ni kapacitete poduzetnika. Druga faza provedbe projekta uključivaće i daljnju provedbu najuspješnijih pilot usluga testiranih u prvoj fazi projekta, a ona će obuhvaćati daljnje aktivnosti na standardizaciji usluge savjetovanja poduzetnika početnika te nastavak decentralizacije usluga HAMAG BICRO-a. Dakle, svi zajedno ćemo napraviti velike napore da zajedničkom sinergijom i radom uspijemo pomoći našim poduzetnicima kako i na koji način startati posao, razviti taj posao, internacionalizirati ga na dobrobit svih nas zajedno.